Povijesni štih Samobora zaslužan je za uvijek dobru i sve bolju turističku posjetu. No možda je manje poznato da je takvo okruženje ujedno inspiracija mnogim Samoborcima, koji po garažama čuvaju vrijedne primjerke starodobnih vozila. Dok se većina vozi samo u posebnim prilikama, popularne spačeke nije neobično svakodnevno vidjeti na samoborskim ulicama, a najčešće oko kafea Fontana u centru grada, mjestu okupljanja članova 2CV Citroen kluba. Svoju su ljubav prema starodobnim Citroenima članovi kluba odavno pretvorili u stil života. Vrlo su aktivni, a svake druge godine odlaze i na svjetski susret spačekista koji se održava uvijek na drugoj lokaciji po Europi. Tako se rodila i ideja da se Hrvatska kandidira kao organizator susreta. Uloženo je puno truda u lobiranje i konačno su se za tu pomalo suludu ideju u startu uspješno izborili, nadmašivši izravnog talijanskog konkurenta. Svjetski susret spačekista održat će se tako od 30. srpnja do 4. kolovoza u Samoboru, a o veličini i značaju tog okupljanja, jedinog iz Zagrebačke županije, najbolje govori uvrštavanje na listu top 30 turističkih događaja u Hrvatskoj po izboru Hrvatske turističke zajednice. Mi u klubu radimo na tome, evo, zadnjih pola godine intenzivno. Nas je u klubu nekih stotinjak ljudi, sjedište je u Samoboru, ali ponosni smo na to da su nam članovi zaista iz cijele Hrvatske, doslovce od Vinkovaca do dalekih Konavala. I u samoj organizaciji mi imamo jedan odbor, to je sedmero ljudi koji su zaduženi za svoje odjele, a tu očekujemo dosta pomoći kao volontera i naših članova, a i drugim riječima i susjednih klubova iz Slovenije prvenstveno i svima oni koji nam se jave i iz Europe. I ovaj puta i pozivam i sve ostale građane, mlade ljude pogotovo, koji jesu volonteri, da evo dođu na ovakvu jedan, na jedan ovakav festival koji će se održati 6 dana, gdje im je mogućnost upoznati strance, razmijeniti iskustva i imati možda prijateljstvo za cijeli život. Uobičajeno je da se sudionici smještaju u improviziranom kampu, a to će u ovom slučaju biti velika zelena površina preko puta samoborske sportske dvorane, Petrolove crpke i trgovačkih centara. Podrška grada, županije i turističke zajednice zasigurno je pomogla kod odabira lokacije i same organizacije. U prvom planu na takvim susretima je druženje, upoznavanje novih ljudi i destinacija, ali i razmjena iskustava, burza dijelova te zabava. Sudionici mjesecima ranije najavljuju dolazak, predprijave stižu u velikom broju, no za sada je još uvijek teško prognozirati završnu brojku. No zna se da su već pristigle prijave iz 36 zemalja svijeta, pa i iz vrlo udaljenih s drugih kontinenata. Otprilike 4000 automobila, što je po nekakvim dosadašnjim iskusima znači puta 2,5 čovjeka u prosjeku po autu. Mi pričamo o nekakvih 10 do 12.000 ljudi sudionika susreta. Tu se naravno očekuju i posjetitelji koji su iz grada ili iz Zagreba, koji je u blizini, i trebamo 220-230.000 kvadrata zemlje. Dok sami sudionici boravak u kampu plaćaju po uobičajenim naknadama na takvim susretima, posjetitelji koji nisu sudionici plaćat će ulaznicu po simboličnoj cijeni, s obzirom da će unutar kampa biti organizirane posebne atrakcije kao i večernje druženje uz koncerte. Jedna od posebnih atrakcija bit će muzej 100 godina Citroena, jer se okupljenje spačekista poklopilo sa značajnom obljetnicom marke, a ona je također pružila podršku ovom susretu. Niti u jednom času neće biti dosadno, svjedoči vrlo bogat program događanja koji uključuje razne igre, večernje koncerte, izlete u Zagreb i na Žumberačko gorje. Želja je kluba organizatora da ovaj susret bude prigoda za upoznavanje Hrvatske u cjelini, te će se tako u Gastro Corneru svakodnevno izmjenjivati kuhinje raznih regija, a za kraj su organizirana i 2 rejda, kroz koje će prijavljeni spačekisti obići atraktivne dijelove Hrvatske nakon zatvaranja kampa u Samoboru 4. kolovoza. U suradnji sa Hrvatskom turističkom zajednicom radimo na tom projektu. Radimo 2 relija, oni se zovu rejdovi. To je inače bilo u Citroenu jako poznato dok su se spačici proizvodili. Dakle, jedan rejd ide iz Samobora prema Jadranskoj obali, kroz Gorski kotar, Liku i samo priobalje i dole do Splita, a drugi je Continental Raid, smo ga nazvali, on ide također iz Samobora preko Hrvatskog Zagorja, Lonjskog polja, Požege, Zapadne Slavonije i do, recimo, Čakova, odnosno Osijeka. Na taj način ljudima kroz vožnju 5 dana
i organizaciji smještaja i tako nekakvih lokacija. Dajemo mogućnost da zaista u izravnom tom kontaktu i sa ljudima i sa lokalnom zajednicom upoznaju Hrvatsku na jedan neobičan način, a ja vjerujem da će to biti jako interesantno građanima koji će vidjeti šarenu kolonu s Pačeka. Ograničili smo naravno jednu i drugu vožnju na 100 vozila. Za sada predprijave idu jako dobro. Naravno da je Adriatic uvijek interesantniji, ali smo se iznenadili i sa interesom za kontinentalni dio Hrvatske. Do početka susreta vremena je sve manje, pa ako i vi želite biti u toku, kliknite like na službenoj Facebook stranici na kojoj se neprestance ažuriraju podaci i informacije o susretu. A od 30. srpnja dobrodošli u Samobor.